Evo, kao što već znate, tradicionalno u ovom zimskom periodu dok su poslovi onako u miru, dok nema nekakvih velikih obaveza i poslova za proizvođače, jel? Tradicionalno u tom periodu organiziramo zimske prezentacije, predavanja kako bi u biti proizvođačima predstavili novitete, što se radi, kako se radi, gdje se radi. Uglavnom se koncentriramo na proizvodnju noviteta kukuruza, suncokreta, s obzirom da je u proljetno vrijeme, u proljetnom periodu, jel, to su kulture koje su nama najzanimljivije, budući da smo mi iz divizije kukuruza unutar tvrtke KVS Sjeme. Svakako ćemo se osvrnuti naravno na rezultate ostvarene u protekloj godini. Ono što je svakako zanimljivo, imali smo jednu doista kišnu godinu, no međutim, evo, vidjet ćete poslije i u prezentaciji, kad malo se detaljnije izanaliziraju podaci, u biti nije bilo toliko kišna koliko se činilo na prvu. U biti je bio problem nedostatak lijepog vremena, toplog vremena, sunca, visokih temperatura, tako da se u biti onda stekao možda malo i krivi dojam. Tako da, evo, osvrnut ćemo se naravno i na taj dio klimatske prilike, vremenske prilike, kako u kojem obliku su utjecale na potencijali hibrida, konkretno na prinos, obično kažem, kukuruza i suncokreta, gdje ćemo se u biti danas i koncentrirati. Pa evo, nekako se nameće zaključak kad se rezimira i podvuče crta. Prije svega smo krenuli tamo početkom ljeta sa žetvom uljane repice koja je oborila sve rekorde i vjerojatno će ući u povijest kao najprinosnija godina uljane repice. Također, vjerujem da svi već znate da je u biti šećerna repa, što se tiče samog volumena proizvodnje, oborila sve rekorde, s obzirom da je u biti negdje u prosjeku za 110 tona po hektaru premašila dosadašnji rekord iz 68. godine, no međutim, evo, digestije su bile jako loše uslijed vremenskih neprilika i bolesti. I također, evo, kukuruz zasigurno je jedan od po najboljih godina u povijesti, tako da kad rezimiramo godinu, u biti što se tiče samih prinosa, zasigurno je jedna povijesna godina koja će ući kao jedna vrlo referentna godina u povijest. Danas ću ovom prilagodom predstaviti malo nove trendove u proizvodnji jarih kultura, pogotovo kukuruza i suncokreta. Dakle, govorit ću više manje o mogućnostima koje se danas nude i kod nas, a zastupljeni su svijetu već više godina i probati objasniti zašto su svi jeftiniji od nas u proizvodnji. Dakle, radi se više manje o reduciranoj obradi i no-till tehnologije, dakle direktne sjetve, koja smanjuje značajno ulaganje u poljoprivredu, iako i njom treba ovladati s vremenom. A drugo dio predavanja će se odnositi na mogućnosti postojne sjetve, pogotovo što KVS nudi bogati izbor sirkova koji su jako dobri kao kulture i mogu se sijati praktički od prve žetve najranije ozime kulture ječma, pa čekati i čak zadnju žetvu bilo koje pšenice, dakle negdje čak i sredinom 7. mjeseca se može kretati sa sirkom na polja, da ih držimo zelenima, a ne da ih gledamo kako ih vjetar raznosi i isušuje do iduće kulture koja bi išla na ta polja. Pa evo, u biti posljednjih nekoliko godina sirak se nametnuo kao vrlo značajna kultura. Nekakve su procjene da se, evo, nekakvih 7-8 tisuća hektara u proteklih godinu dvije sije u Republici Hrvatskoj. U biti je značajan sa dva aspekta. Prvo je svakako postana sjetva za potrebe bioenergije i također vrlo interesantan je stočarima za spremanje silaže i hranidbu domaćih životinja, gdje se u biti nametnuo kao vrlo zanimljivo rješenje kao kultura koja relativno jeftina hrana za ishranu domaćih životinja. Savjete koje ću ja dati uglavnom se tiču konzervacije vode, jer to je najveći dio naše statistike, nažalost, u zadnjih 15 godina, da je regija sve sušnija i sušnija. Međutim, koliko sam vidio dolazeći danas do Bijelog manastira, bit će više vjerojatno problema sa odvodnjom nego sa navodnjavanjem ove godine. Dakle, i tu ću se vjerojatno osvrnuti i dati upozorenje ljudima da ipak ne kreću u polja samo zato što misle da moraju, nego ipak da provjere prvo stanje tla, da li je prevlažno, da se ne bi slučajno napravile veće štete nego koristi u pokušaju da se pripremi tlo za sjetvu.